Jeste li mi se naspavali? Da. Ja u... mm. Ko je prvi ustao jutros? Hm? Ja. Ja, ti, jo, ja sam. Kad, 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 kad? U, u sedam. U sedam. Ja sam u... Uj, pa vi ste baš poranili. Ja u, u, rano ranioci. Ja sam u na A, mašala, mašala, ba vi ste baš prijedni. Ustali, umili se, da. klanjali sabah doručkovali? Da, da, A šta ćemo sad? A koje priče? Najljepše, Najljepše ove priče. koje ima u ovu knjizi za djecu. A ja mislim da, ćemo, da će se vama dopasti. Hoće li? Da, da. da. E, slušajte me, dobro načulite uši. Allahova volja. U to vrijeme, na svijetu nije bilo ljudi. Allah je poželio da stvori ljude kako bi ga upoznali i obožavali ga. Zatim se obratio melekima. Stvorit ću na zemlji namjesnika. Gospodaru, zar hoćeš da stvoriš nekoga ko tamo će nered da čini, da prolijeva krv? S druge strane, mi te hvalimo i veličamo, izvršavamo sve tvoje zapovjede, začudiše se meleki. Allah im odgovori, ja znam ono što vi ne znate. I na to meleki ušutiše. Potom su među sobom govorili, bez sumnje, naš gospodar sve najbolje zna. Ništa ne bi stvorio bez razloga. Allah Đelešanu ih pozva. O meleki, kad ga stvorim od zemlje, uobličim i udahnem mu dušu, svi mu se poklonite i pokažite mu potrebno poštovanje. A Meleki mu odgovoriše u jedan glas. Gospodaro, slušat ćemo tvoju zapovijest i prihvatit ćemo je. Međutim, ova Allahova zapovijest se nije svidjela šeitanu a on je bio uobražen, umišljen i mislio je da je on najuzvišenije Allahovo stvorenje. I tako je Allah Đelešanhu stvorio Adema, aleyhisselam, prvog čovjeka i obdario ga znanjem. Meleki su odmah ispunili Allahovu naredbu i pali Ademu na seđdu. Međutim, šeitan se uzoholi i pobuni. Izbjegao je da učini seđdu i tako je postao pobunjenik protiv Allaha. Allah ga upita, zašto nisi poslušao moju naredbu i nisi pao ničice? A šeitan mu odgovori, mene si stvorio od vatre, a njega od zemlje. Nema sumnje da sam ja bolji od njega. Na to uzvišeni Allah protjera šeitana iz dženeta. Izlazi rečen, sad te ja spuštam, a i nije na tebi da se uzdižeš. Šeitan, protjeran iz dženeta, nije znao šta da radi, pa se obrati Allahu. Gospodaru, ja sam izbačen iz dženeta zbog Adema. Osvetit ću se tako što ću Adema i njegovu djecu natjerati da skrenu s pravog puta. I natjerat ću ih da požele zlo i da čine loše stvari. Nakon ovoga uzvišeni Allah naredi sljedeće. O šeitane, ti si protjeran iz mog dženeta i uskraćen moje milosti. Ja sam Adema stvorio od zemlje, a njemu i njegovoj djeci sam podario pamet. Zahvaljujući njoj, oni će razlikovati dobro od lošeg i neće te slušati. Ipak, Onaj ko te bude slušao, bit će odgovoran samo za sebe i zaslužit će kaznu. Moje dobre robove koji slušaju moje zapovijesti nikako nećeš moći natjerati da skrenu s pravog puta. Dajem ti rok do sudnjeg dana. Uzvišeni stvoritelj koji sve zna, poželio je da pokaže da je Adem mudriji i uzvišeniji od meleka. Prvo je Adema naučio imenima svih bića. Zatim je pred meleke izveo razne vrste životinja i rekao im: "O meleki, recite mi imena ovih životinja." Meleki mu odgovoriše: "Gospodaru, jedino ti znaš sve." Mi ne, može, ne možemo znati više od onoga što nam ti kažeš. A tada se uzvišeni Allah Đelešanu obrati Ademu, alehi O Ademe, reci melekima imena ovih bića. I Adem je rekao imena svih životinja koje su mu bile pokazane. Nabrojao je jednu po jednu. Lav, žirafa, mačka, kit, slon, pijetao. Nakon toga Allah se obrati melekima. Melek, da li ste vidjeli? Zar vam nisam rekao da znam sve što se nalazi na nebu i na zemlji, skriveno ili ne? I na ovaj način meliki su uvidjeli i prihvatili da je Adem, alejhi selam, jedno počašćeno biće. Allah je Adema uveo u svoj džennet. Adem je bio sam, jeo džennetsko voće i pio bistru pitku vodu. Međutim, nije bilo nikoga s kim bi mogao da popriča. I nije imao nikakvog prijatelja, saputnika. Svevišnji Allah mu se smilova i odluči da mu stvori ženu kako bi zajedno živjeli jednog dana Adem se probudi i pored sebe ugleda ženu kako sjedi. I u čudu je upita, ko si ti, kako se zoveš? A žena koja je sjedila pored njega odgovori mu, ja sam žena, ali ne znam svoje ime. Adem je pažljivo i radosno pogleda. A kad je vidio da se pokrenula uzbuđeno u uzviknu, ti si hava, živa. To znači živa. Ti si hava. U tom trenutku dođeše Meleki i upitaše Adema. O, Ademe, kako se ona zove? Adem im odgovori. Ona se zove Hava. I tako su Adem i Hava u džennetu počeli zajedno da žive u sreći i miru. I živjeli su u zdravlju, sreći i sigurnosti, nisu znali ni za strah, ni za umor. Jeli su i pilišta godim je duša poželjela. Jednog dana uzvišeni Allah Đelešanuhu im pokaza jedno drvo i reče: O Ademe, ti i tvoja žena ostanite u džennetu. Jedite i pijte koliko god želite. Ali ovom drvetu se nikako ne približavajte. U suprotnom, naudit ćete sebi. Allah je izrekao u zabranu Ademu i Havi kako bi ih naučio da ne rade sve što zažele i kako bi vladali sobom. Oboje su poslušali zapovijest i nastavili su da žive sretno u džennetu. Allah Đelešanuhu ih je upozorio i na šejtana. On je vaš otvoreni neprijatelj. Ni slučajno nemojte da mu se pokorite. Međutim, šetan nije mirovao, već je spremao razne igre i prevare kako bi ih obmanuo. Jednog dana prišunjao im se i prošaputao. O, ateme, zar ne bi želio da beskonačno živiš? Da li želiš da ti pokažem nešto što će učiniti da vječno živiš? Adem se začudi, pa odgovori šeitanu, a šta je to? Hajde, pokaži mi. I šeitan mu pokaza drvo koje mu je Allah zabranio. Adem ga otjera od sebe. Gubi se. Allah nam je zabranio to drvo i ja ne smijem da prekršim njegovu zapovijed. Međutim, šeitan nije odustao. Ponovo dođe i upita ih. A da li znate zašto vam je Allah zabranio to drvo? Zašto, upita Adem. A šeitan mu odgovori, ako pojedete voće sa tog drveta, vječno ćete ostati u džennetu. Upravo to Allah želi da spriječi. Hajde, šta čekaš, pojedi voće s tog drveta. Hajde, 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 hajde. Ipak, i ovog puta Adem, alehi selam, otjera šeitana a šeitan odlazeći doviknu. Vjerujte mi na riječ, kune vam se Allahom da vam govorim istinu. I kad se šeitan ovako zakle u srce Adema i Have se uče sumnja. Zakleo se spominjući Allahovo ime, a nije moguće da je slagao. I rekaši to, uputiše se pravo zabranjenom drvetu. Adem i Hava stajali su ispod drveta koje im je Allah zabranio. Voće koje je visilo sa drveta je izuzetno sijalo. Otkinuli su jednu vočku i zagrizli je. I tog trenutka se desi nešto čudno. Na njima više nije bilo odjeće. Postidjeli su se i pokušali da se pokriju počupavši list sa drveta koje je imalo veliko lišće bili su u čudu. Iz stida od Allaha pobjegli su u daljinu. Međutim, uzvišeni Allah Đelešanuhu koji sve vidi i sve zna, obrati se Ademu. O Ademe, da li ti to od mene bježiš? Ne, gospodaru, od tebe nije moguće pobjeći, ali me je sramota. Allah mu odgovori a zar vam nisam rekao da ne jedete to voće? Zar vam nisam rekao da vam je šeitan neprijatelj? Zašto niste poslušali moju zapovijest? Na to Adem i Hava rekoše, oprosti nam gospodaru. Uzvišeni Allah im odgovori, usprotivili ste se mojoj naredbi. A Adem i Hava su počeli da ga mole gospodaru, prevarili su nas šejtanove riječi oprosti nam oprosti nam allah je ademu koji ga je molio za oproštaj odgovorio više ovdje ne možete ostati sići ćete na zemlju i živjet ćete uz muku i trud a nakon toga allah se obrati ademu havi i šejtanu siđite na zemlju jedni drugi ima ćete biti neprijatelji. Od sada ćete tamo živjeti. A Adamu je bilo veoma žao i kajao se. Stidio se svog postupka i plakao je, a zatim prozborio. Gospodaru moj, oprosti nam. Kajemo se zbog svojih postupaka. Prihvati naše pokajanje. Svevišnji Allah Đelešanuhu iz svoje neizmjerne milosti uslišio je Ademovu dovu da mu oprosti. Adem i Hava su u dženetu pojeli voće sa zabranjenog drveta. Prekršili su Allahovu zapovijest i tako se spušteni na zemlju. A zemlja je bila sasvim drugačije mjesto od onog sa kojeg su došli. Ovdje je bilo planina, stjenovitih predijela, provalija, šuma, jezera, rijeka, velikog drveća i livada pa onda divljih životinja, lavova, tigrova, slonova, ptica. U džennetu su, su živjeli sretno i sigurno. Međutim, ovdje na zemlji svakog trenutka mogli su da naiđu na neku opasnost. Kako bi se odbranilo od divljih životinja, sakrili su se u jednu pećinu. I kad bi oglanjali ne bi odmah mogli da nađu hranu kao što je to bio slučaj u Dženetu. Adem je odlazio u šumu da traži hranu, a Hava mu je pomagala. Poslove su međusobno dijelili. Kako bi utolili glad, morali su da se zamaraju i proliju znoj. I ovako su polako počeli da se navikavaju na život na zemlji. Jel vám se sviděla pryč? Čítačem od čemu Sutra. <tipotekat>